Ne mogu ući unutra jer to su njihove sobe, a već mjesec i po dana su prazne. Probudim se po noći i onda vidim ali krevetić koji još uvijek imam od mlađeg kćeri. Onda se opet rasplačem, još je jedno vrijeme bila Duda na tom malom krevetiću i njezina igračka. Riječi su ovo majki koje su proglašene zlostavljačicama svoje vlastite djece. Meni je danas rođendan, ja njih nisam vidjela, neću ih ni vidjeti i bojim se da ih možda više nikad neću vidjeti. Jer ovo je pakao. Ne spavam, ne jedem, nemam pojma kako radim. A mi se pitamo, može li sustav zaštite onih najranjivijih djece poslužiti kao paravan za međusobne okršaje bivših supružnika? U situaciji kad je dijete izloženo jednoj strani priče, kontinuirano od strane jednoga roditelja ili šire rodbine koji, opet kažem, uvjetno rečeno, drže stranu toga roditelja, svakako je moguće da netko utječe na dijete, da netko manipulira djetetom. Obje majke iz naše priče tvrde kako su i za vrijeme trajanja braka na sebe većinski preuzele brigu o djeci i obitelji. Ranije nisu osuđivane i nisu bile pod nadzorima Centra za socijalnu skrb. U braku sam u principu sve radila ja sama, vezano za djecu. Bivši suprug je uglavnom vrijeme provodio u svojoj sobi, igrajući igrice. Nikad nije bio kod kuće. Uvijek je bio negdje na nekim putovanjima, znao izbivati po mjesec i po dana oko vrtića, oko rođendana dječjih, oko druženja, oko aktivnosti bilo kakvih, oko bilo čega što uključuje djecu, sam ja zadužena. I to mi je sasvim prirodno da sam zadužena za djecu koju sam htjela. Nakon razvoda braka, roditelji su imali zajedničko skrbništvo. No djeca su nastavila živjeti s majkama, s čim su se očevi, barem formalno, složili. Tada ih, čini se, nisu smatrali opasnima za njihovu zajedničku djecu. U konkretnom slučaju, znači, otac se nije protivio tome niti jedan niti drugi da se djeca povjere majci. Dokaz tome je i sudska presuda, jel, koja prati jedan i drugi slučaj. No prema riječima majki nisu niti pokazivali interes za preuzimanjem veće brige oko zajedničke djece. I on ih nije nikad uzeo ni za ljetne, ni za zimske praznike. Mogao viđati djecu kad god je htio nazvati, doći po njih. Sad odjednom se sjetio da to sasvim izmijeni, ne na način da provede više vremena s djetetom u okviru svoje, znači, sudske odluke u dijelu u kojem on izvršava roditeljsku skrb, nego praktički mijenjajući sasvim situaciju i stavljajući se u poziciju roditelja kod kojeg se dijete nalazi. I tu dolazimo do prijelomne točke. Majke, dotadašnje primarne skrbnice, dobivaju poziv iz policije. Koja mi kaže da sam uhićena. Ja sam bila u potpunom šoku. Mislim, ja sam uhićena zbog povrede djetetovih prava. Daljnji razvoj događaja je gotovo isti. Pokupio djecu od mojih roditelja i od tada su zatočeni. Ne smiju u vrtić, ne smiju na njemački, ne smiju apsolutno nigdje, ne pušta ih iz dvorišta. Tad kad sam dobila tu kaznenu prijavu koju je on pokrenuo, nisam mogla doći do svoje djece. On djecu nije vodio u vrtić, djeca su doslovno bila zatočena u tom stanu. Odvjetnica Sunčica Lončar, bivša dugogodišnja djelatnica u sustavu socijalne skrbi, upravo to preseljenje, kada otac ili majka samovoljno i nezakonito presele dijete s adrese na kojoj je do tada stanovalo, na neku drugu adresu, neki drugi grad, neku drugu županiju, smatra ključnim. To je situacija koja sasvim mijenja igru. Znači, u toj se situaciji događa faul, znači događa se penal, nogometnim rječnikom događa se gol i mijenja se sasvim igra. Dakle, roditelj koji je do sada živio s djecom više nema pravo na kontakt s njima. I ja u međuvremenu do dana današnjeg nisam ni čula ni vidjela svoje dvoje djece. Za povredu djetetovih prava, odnosno u ovim slučajevima deranje i fizičko nasilje, optužila su ih njihova malodobna, ali baš malodobna djeca. Očevima za vrijeme boravka kod njih. Kad je starija kćer došla jednom uzrujana doma, nakon viđanja s njim, počela me tući, udarati rukama i nogama, da sam ja kriva za to, da se tata želi vratiti, ali evo mama ti ne daš. Bila je jako uzrujana, vikala je, tukla me. On je rekao, tata je rekao da je mama zločesta, da je mama jako zločesta i da smo zato mi tu.
I onda je ona pitala s čim te udara, s nogom, sa rukom, s čim, ili te udara sa otvorenim dlanom i on je na kraju rekao otvoreni dlan, na što sam ja bila zabezeknuta jer ja djecu apsolutno nikad nisam udarala. Izjava djeteta, kaže odvjetnica Lončar, se uvijek uzima, razmatra i interpretira u skladu s dobi i zrelošću djeteta. Znači, postoji niz stručnjaka stručnih službi koje su zadužene za procjenu iskaza djeteta. No, ima li tu prostora za utjecaje? Međutim, u situaciji kad je dijete izloženo jednoj strani priče, kontinuirano od strane jednoga roditelja, svakako je moguće posumnjati da netko utječe na dijete, da netko manipulira djetetom. Dok jedna majka nema pravo viđati djecu, druga to može pod nadzorom Centra za socijalnu skrb. Jedan sat jedno. S djecom s kojom je do sada živjela, provela je u 7 mjeseci ukupno 82 sata. Manje od 4 dana. Riječ je, ponavljamo, o jako maloj djeci. To izgleda tako da je najteže mlađoj kćeri, koja najviše plaće kad treba otići od mene. Najgori dan od svih je bio sad nedavno. Sat vremena sam ju nosila na rukama u parku, plakala se da hoće mami, plaće ona, plaćem ja. Ja se trudim na tim druženjima da sam nasmijana, vesela, da one ništa ne osjete, da je Bože da to zaborave, da se ovo uopće ikad dogodilo. Odvjetnica Lončar ističe presudu Europskog suda za ljudska prava, kao i preporuku Vijeća Europe. Jasno i nedvojbeno upućuju na to da je osnovni sadržaj obiteljskog života, osobito u situaciji ako su bračni odnosi poremećeni, odnosno ne postoji trajna bračna, izvanbračna obiteljska zajednica, takvi da se svi moraju usmjeriti na to da se djetetu osigura kontakt s drugim roditeljem. I to je primarno u interesu i dobrobiti djeteta. I taj interes i dobrobit djeteta mora biti vodilja i roditeljima, i socijalnoj službi, i sudu. Vrijeme prolazi, vrijeme koje im nitko neće moći vratiti. A postoji problem emocionalnog udaljavanja djece od roditelja. U međuvremenu je mlađa kćer imala rođendan. Nije mi dozvolio video poziv da joj čestitam rođendan. Starija kćer je imala završnu priredbu u vrtiću. To je bio važan dan za nju. Ja nisam bila na toj priredbi. Kao mama koja je s njom bila uvijek na svemu, to je jednom u životu. Sve opraštaš od vrtića. Jedan od očeva djecu je bez pristanka drugog roditelja, iako još uvijek imaju zajedničko skrbništvo, preselio u drugi grad i županiju. I sad ja idem na te susrete u drugi grad. Nema veze, ići ću ja i na kraj svijeta. Ali u tom drugom gradu one ne idu u vrtić. Ja ne znam ko njih čuva i pazi. Ako nisu cijeli dan u vrtiću, ko je s njima? Nije moguće, niti smije biti dozvoljeno, nezakonito, samovlasno preseljenje u Republici Hrvatskoj iz jednog grada u drugi na temelju odluke jednog roditelja. A što onda radi centar? Centar se ne može izuzeti od donošenja te odluke. Ako majka, odnosno otac, postavi pred centar takav zahtjev. Sad, je li centar svjesno prešuti, znači vidi, svjedoči tome da se događa preseljenje, a ne reagira, to je teško za reći. Obratili smo se Hrvatskom zavodu za socijalni rad, no pozvali su se na zakonsku obvezu poštivanja načela tajnosti i zaštite osobnih podataka, te poslali sljedeći komentar. Nadležni područni uredi u predmetnim obiteljima poduzeli su i nadalje će poduzimati, dok za to postoji potreba, prikladne mjere obiteljsko-pravne zaštite u svrhu zaštite prava, interesa i dobrobiti maloljetne djece, te pomoći roditeljima u poboljšanju svog odnosa i komunikacije. Obiteljima će se pružati sva potrebna stručna pomoć i podrška sukladno važećim zakonskim propisima i pravilima struke. O stručnoj pomoći koje su dobile iz centra svjedoče same majke. Na mailove apsolutno niko ne odgovara. Na pozive koje ja upućujem apsolutno nitko ne odgovara. Ja sam pisala u centar već puno puta i koliko mi je teško. I tražila dozvole da idem na te priredbe. Pisala sam im, ne znam više ni sama koliko mailova. Dobivam ili generički odgovor, automatska poruka ili nikakav. Ja se osjećam kao da sam prvo bila u lošem braku gdje nisam bila dobro tretirana kao žena, a sada imam osjećaj da me loše tretiraju u sustavu. Jer od tog sustava nije dobila nikakvu podršku. Ja sam 100 puta rekla da
onaj ko ovo doživi, taj stvarno može razumjeti šta znači kad te duša boli, ali duša. Kontaktirali smo i očeve djece, no odbili su stati pred našu kameru. Jedan od njih nikada nije plaćao propisanu alimentaciju za djecu, drugi je presuđeni obiteljski nasilnik kojem još traje uvjetna kazna. Znači sve očite nelogičnosti, na njih bi se trebalo ukazati i uputiti u sudskom postupku. Centru je u svakom slučaju to bitno, to jest to bi svakome moralo biti bitno da se radi o obiteljskom nasilniku. Znači to pokazuje da je ta osoba već evidentirano, znači kršila zakon, da je ona zato pravomoćno presuđena, da ona namjera je toga bila da ne ponavlja. No jedne od bivših supružnika čeka i postupanje po ugovoru o diobi bračne imovine i uređenju imovinskih odnosa. Može li jedan postupak utjecati na drugi? Nije isključeno i događa se. Znači da upravo ta imovinska pitanja su od utjecaja za određena postupanja koja jedan ili drugi roditelj može imati u postupku o skrbi o djetetu. Kao što smo rekli na početku priloga, Zakon o povredi djetetovih prava potreban je za zaštitu onih najslabijih i najranjivijih. Ono što nas zanima jest, može li upravo taj zakon postati neka vrsta postupanja po kojoj jedan roditelj manipulira djecom i po hitnom postupku mijenja pravila igre. Djeca mijenjaju adresu stanovanja, a drugi roditelj pravo viđanja. A malodobnoj djeci treba objasniti zašto više ne žive u svom stanu, u svom gradu, a njihove do tada najbliže osobe više nema. Razvoj ova dva slučaja gotovo je istovjetan, pa se s razlogom pitamo je li ovo novi, učinkovit obrazac za bračne i postbračne okršaje.